Nije moja mama. O pički materno Nije moja jebote, mama. Drati govno to, a WC papir nemam ja. Stani uz mene. Za mamu na labudu. Jeboja, majko. Tebe pratio na... Ja sam tebe pratio na OnlyFansu. Ja sam listu otvorio zbog tebe. Kiki, našao sam neku iz Koreje. Znaš kolika joj sisa, sine dragi. I daj, molim te. Al zamisli da ti nestala kažem, mama. iz Koreje je. Nima vidi Iz sisa Koreje, a ti znaš da su one ravne. Daj sisu. Juj, pa ti si sigurno žena u muškom obliku. Moj babo. Pa jesi mi živ, dušo, kako si? Što si me napustio, pičko jedna? Što si me napustio kad sam bio mal? Kako te neću napust, tvoja mati me je bavala, uzdrav mozak. Ako? Ali ti si mi rekao rupa je rupa. To si me ti naučio. Na kurav, ja sam mislio o tvojim godinama, ali evo kad sam ušao malo u godine vamo, nije sine rupa. Glavić, vidiš, Zoran Pa Glavić sjedi mi na prezime. te jebem ja. Ja sam pokupio tvoje prezime. Pa za mamu na labudu! Jeboja, majko. Gdje je moja mama? Gdje je moja mama? Babo, gdje je moja mama? Babo, gdje je moja mama? Babo, gdje je moja mama? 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 Reci mi gdje je moja mama? Gdje je moja mama? Gdje je moja mama? Gdje je moja mama? O pički materno Gdje je moja jebote, mama? Gdje je moja mama? Gdje je moja mama? Gdje je moja mama? Ja ne znam šta se može na ovom TikToku, šta moja ne može, mama? jebem. Gdje je moja mama? Gdje je moja mama? Reci mi gdje je moja mama? Gdje sakrije moju mamu? Gdje je moja mama? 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 Puć me, molim te. Pošto prnt materit, hajde. To se od mene naučio. Kad pređe iz tečnog providnog stanja u gusto bijelo stanje. Šta je to? Sine, da vidiš tog osjećaja. Mogu ti otpjevat jednu pjesmu? Ajde. Može, ti ocijeni, pošto ti si pjevač. Ti si pjevač. Slušaj. Tera mene srati govno to, a WC papir nemam ja. Stani uz mene, dalje u šopku. Bilo kad, bilo gdje, ja moram israt govno, znam da jako smrdiće, zato što je poveće. Ali kako da serem kad ljudi oko mene moram